Dobar dan svima i dobrodošli u podcast Hrvatske zajednice tehničke kulture. Danas se nalazim na otvorenom prvenstvu Republike Hrvatske u zrakoplovnom modelarstvu i moj prvi gost danas je predsjednik Hrvatskog zrakoplovnog saveza, Robert Leško. Gospodine Dobar dan. Leško, hvala vam što ste ovdje. Hvala vama. Biste li nam približili što se uopće ovdje događa, kakva je to kategorija F1N? Upoznajte nas malo s tim. Kategorija F1N u modelarstvu je jedna od praktički, nije najstarija, ali spada među najstarije kategorije modelarstva, znači između nekih 40-ak, 50-ak službenih kategorija priznatih od strane Svjetske zrakoplovne federacije. Ova kategorija je pokrenula se prvenstveno, ajmo reći, kroz Ameriku, Japan, znači u onom dijelu svijeta. Mi smo počeli u Hrvatskoj tom kategorijom prije, sad bih rekao, nekih 15 godina i malo smo je modificirali. Uveli smo F1N 150, znači male modelčiće do 15 cm, prvenstveno da budu maksimalno prilagođeni djeci, da sva djeca, znači da puno jednostavnije izrađuju te modele i da budu kompetitivni među sobom, znači nešto da se pokušava malo omasoviti taj dio sporta i te kategorije. Naravno, to je uvijek fokus na djeci. Zapravo me taj dio i zanima. Zašto mislite da je baš ova kategorija bitna za mlade i bitna za taj neki njihov ulazak u zrakoplovno modelarstvo? Znači, ta kategorija F1 150, koja je izvedenica iz veće F1 kategorije, znači radi se o manjim modelčićima od 15 cm, s kojima smo mi krenuli ovdje u Zaprešiću prije 15 godina. Znači, bila je naša ideja da okupimo na proslavi 35 godišnjice kluba, da okupimo klubove iz Hrvatske i da napravimo neko natjecanje koje neće zahtijevati specijalne pripreme, već će biti jednostavno modeli koji se mogu napraviti maltene u sat vremena. I to se svima svidjelo. Svidjelo se prvenstveno u klubovima jer je ideja koja je prerasla iz nekakve proslave je ušla u to da ti modeli su super priča za mlađe naraštaje, za djecu. Znači, jednostavno za izraditi, cijena materijala je zanemariva, znači radi se o cijeni od euro 2. S druge strane, sama izrada uvodi tu djecu u nekakav svijet tehnike, znači da nešto kreiraju svojim rukama, imaju svoje ideje oko dizajna, znači mogu uvijek i praktično provjeriti neku svoju kreaciju oko zrakoplovnog modela. I samim time što su na natjecanju, u natjecanju su uključeni i njihovi mentori. Tako da svi međusobno zajedno se natječu jedni protiv drugoga, nema nekakvih fizičkih predispozicija da bi netko bio bolji, znači svi su al pari isti rang i djeci je to interesantno i idealna prilika za taj ulazak u neki svijet zrakoplovnog modelarstva, nekoga zainteresiraju radio upravljani modeli potiču drugim smjerom, neko ostane u slobodnom letu, uglavnom kategorija i za mlade i za stare, nešto što je jako dobro. Dakle, da se i povezuju između ostalog i sa svojim mentorom. Svjetska zrakoplovna federacija je čula za ovo, vidjeli su taj dio, znači da je taj broj mladih koji se uključuju u to, znači djece od najmlađih naraštaja, mi imamo ovdje djece od 4-5 godina koje se već natječu. I od iduće godine to će biti službena kategorija Svjetske zrakoplovne federacije. I znači na svjetskoj razini je to prepoznata kao idealna kategorija za ulazak u modelarstvo i kao idealna kategorija za mlađe naraštaje, znači nešto što nije komplicirano, nije prezahtjevno, a s druge strane otvara mogućnost da nešto radite sami, da skreirate svojim rukama i to je ono što nas veseli. Čestitam na tome. I to zvuči kao izvrstan početak za mlade i da oni rade nešto s rukama i da se promovira na kraju krajeva i tehnička kultura i modelarstvo.
I zapravo ste odgovorili na iduće pitanje koje sam mislila postaviti, a to je koji značaj ima Hrvatska upravo u ovoj kategoriji, ali to ste i sami odgovorili, tako da ćemo ići dalje. Mene zanima, s obzirom da ste vi neko ko se stvarno jako dugo bavi ovime, po nekoj vašoj procjeni, koliko djece s ovakvog natjecanja će se profilirati dalje na neka daljnja natjecanja koji će, dakle, se profilirati u neke stvarno napredne zrakoplovne modelare? Da, interesantno pitanje. Ne bi nikada rekao da ni ovo nije napredno. Zbilja zahtjeva široka znanja, znači i Tu s- poznavanje aerodinamike i svega, i definitivno je neki korak dalje za tu djecu, jer većina njih završi u nekom inženjerskom smjeru. Mhm. Mi imamo ovdje natjecatelja, dvoje, troje ljudi koji su voditelji u Rimac automobilima, dečke koji su u razvoju dronova, u firmama koje se bave razvojem dronova unutar Hrvatske, i pilota, ima svega. Znači, generalno, dobar neki smjer, znači da se zainteresiraju za tu tehničku kulturu i da im otvori taj malo drugačiji dio koji danas malo, ajmo reći, nedostaje. Znači, nedostaje tim mladima da zbilja nešto stvaraju svojim rukama, a da to ima i nekakvu tehničku primjenu. Znači, ova znanja koja ovdje stiču, znači, nije nešto da je sad to toliko jednostavno pa da ste vi riješili sve kroz godinu dana, već vi nemate više gdje napredovati. Vjerujte, iz natjecanja do natjecanja nove ideje, nove kreacije, novi dizajni, od najmlađih do najstarijih, i stalno evoluira ta kategorija. Da, naravno, ne, tu sam prvenstveno mislila na neke seniorske kategorije, koliko takve djece dođe do te razine. Da, odlaskom se bavi popriličan broj ljudi. Međutim, samim natjecateljskim dijelom to je jako mali broj ljudi, prvenstveno jer osim financijske komponenta koja nije zanemariva kada bi gledali neke druge kategorije, znači daljinsko upravljanje kategorije i slično, zahtijevaju i enormno puno vremena i treninga. Tako da vi izgradite nekog natjecatelja, to je, ajmo reći, desetljeće. Znači, ništa nije Preko noći. preko noći i teško je to. Teško je u smislu da rijetko ko ostaje u tome u natjecateljskom smislu, ali masu njih ostane u nekakvom hobističkom smislu i jednostavno to im postane neka hobi kroz život, nešto ta tehnika, nekima postane neka profesija. Znači, imamo i ovdje ljudi koji su pokrenuli neke svoje tvrtke koje će se baviti proizvodnjom, znači nekih manjih letjelica koje se dosta je traženo to po Europi, baš za djecu, za škole i slično. Evo, već dvoje, troje kolega tu mlađih razmišlja da krenu u taj svijet biznisa, znači da im ovo postane i, ajmo reći, profesija. Tako Da to i rade. Da. Dobro, to je sigurno pohvalno. Spomenuli ste financiranje, a i mene zanima kako vam pomažu krovne organizacije, to prvenstveno mislim na Ministarstvo znanosti i obrazovanja i mladih, te naravno Hrvatsku zajednicu tehničke kulture. Imate li možda neke prijedloge kako bi vam oni mogli pomoći u danjem razvijanju ove kategorije i možda povećanju broja djece, mentora i tako dalje? Apsolutno pomažu nam poprilično. Zadnjih godina, znači kroz Hrvatski zrakoplovni savez, financirano od strane zajednice tehničke kulture, Hrvatske zajednice tehničke kulture, imamo radionice s mladima i ovo je jedna kategorija koja je idealna po tom pitanju. Znači, nema nekakvih ekstremno skupih alata ili upravljačkih mehanizama i slično. Svodi se na entuzijazam, ajmo reći, starih članova kroz klubove koji održavaju radionice širom Hrvatske. To je jako dobra priča i zahvalni smo apsolutno, znači i strane ministarstva i strane Hrvatske zajednice tehničke kulture, što taj program rada s djecom, znači radionice, i financiraju i pomažu znači financijski klubovima koji to sprovode na terenu. Ono što spomenuli ste kako bi mogli pomoći. Generalno sve se svodi
Znači, svi ovi mentori su volonteri. Znači, nemamo nekakve profesije koja bi se time bavile. Mislim, nema niti potrebe za takvim nečim. Mi imamo popriličan broj klubova kroz Hrvatsku. Ono gdje je nama zadnjih godina problem, znači, prije 10 godina je ova kategorija bila dio KMT-a, koja se provodila i kroz škole, gdje je bilo mnoštvo škola uključeno u tu cijelu priču i naravno taj pristup kroz školu, pristup djeci je puno lakši s obzirom da je danas jako malo ostalo klubova koji imaju svoje vlastite prostorije. Tako da, evo, mi u Zaprešiću imamo tu sreću da smo zadržali svoj prostor, svoju radionicu, tako da mi 2 puta tjedno održavamo radionice sa djecom 1 do 2 puta tjedno i ta djeca imaju gdje doći, imaju gdje izrađivati te modele. Recimo na području Zagreba više nema klubova da imaju vlastiti prostor i onda nam je to malo otežavajuća okolnost. Bilo je u doba dok je to bio dio programa kroz ministarstvo, dio KMT-a, bilo je puno lakše jer su se onda, ajmo reći, te radionice odrađivale i u sklopu školskog programa, odnosno u školama gdje je pristup puno širem, znači ne publici, već u broju djece i taj dio je, znači, u padu. Mi ga sad pokušavamo ponovo maksimalno kroz klubove to provući, ali kažem, taj nedostatak fizičkog prostora za radionice po klubovima, po gradovima je ono što malo ograničava cijelu ovu priču da bi otišla puno šire. Da, prostor je veoma često problem kod takvih aktivnosti. Da. Primit ćemo to kao sugestiju. A recite mi, vi kao osvajač brojnih zlatnih i srebrnih medalja na međunarodnim natjecanjima upravo iz ovih kategorija, odnosno iz modelarstva, kako bi bio taj neki vaš put, da nam to malo približite, kako to izgleda od nekog ko je baš prošao to sve? Ovim hobijem bavim se od 4. 5. razreda osnovne škole, znači poprilično dugo, već 35 godina. Od praktički ovakvih kategorija, nečeg najjednostavnijeg, pa do, ja sam sebe našao u slobodno letiše kategoriji, ajmo reći u većim jedrilicama, najstarijoj kategoriji, tehnički najzahtjevnijoj. To je bila neka moja obsesija. Da bi došli do nekog rezultata, zaista dug period, puno odricanja, puno pokušaja. Meni je trebalo praktički 25 godina nekog, ajmo reći, konstantnog napredovanja, učenja, kreiranja novih stvari, proučavanja novih materijala da bi došao do nekog tehničkog dijela da napravim letjelicu s kojom bi mogao osvajati svjetska i europska prvenstva. To je bilo prije 13 godina. Znači, dosta je vremena već prošlo od toga. Je, vidjela sam 2013. u Francuskoj. Čestitam još jednom. Zanima me, s obzirom na to da ste to prošli, smatrate li da ste vi promovirali tehničku kulturu i na nekoj međunarodnoj razini kroz ta natjecanje i kroz taj svoj put? Ja kad sam postao svjetski prvak, bilo je malo njima svima, nazovimo, čuđenje drugih, jer praktički Hrvatska nije imala predstavnika. Nije imala takvih rezultata. Znači, mi smo sa ove godine sa svjetskih prvenstava doneseno je 6 medalja sa svjetskih prvenstava u modelarstvu. Impresivno. Dok, recimo, u periodu kad bi gledali tamo do 2000-ih, cijela ona bivša država nije uspjela osvojiti toliko medalja u 50 godina. A masovno se poticalo zrakoplovno modelarstvo. Kad vam neka vaš dizajn nekog zrakoplova, natjecateljskog modela bude proglašen od strane Američke asocijacije modelarske, koja broji preko 1 milijun članova, ali od njihovog strane, njihovog National Free Flight Society-a, bude proglašena kreacijom modelom godine. Naravno da godi. Naravno da je promocija, s obzirom da kada recenziju toga radi osoba koja je doajen modelarstva u Americi, ujedno i čovjek koji je
prošao sve njihove instrukcije od Boeinga NASA i nadalje i kaže ovo je nešto što je neviđeno u zadnjih 30-40 godina, taj tehnološki Nivo. skok, taj neki nivo i zbilja ljudi su čestitali s obzirom da dolazimo iz zemlje koja nije bila baš tako, ajmo reći, istaknuta u prošlosti. Ljepota meni i izazov meni u ovom sportu je to da taj napredak nikad ne staje. Ali dobro, to je isto neka inspirativna poruka, dakle da se nastavlja sve, da se nastavlja napredovati i da idete dalje. Da. Eto, hvala vam. Još jednom dobar dan svima i dobrodošli natrag. I dalje se nalazimo na otvorenom prvenstvu Republike Hrvatske u računalnom modelarstvu. Moj drugi gost danas je upravo organizator ovog događanja, Igor Bombek. Gospodine Bombek, hvala vam što ste ovdje, hvala što ste nas pozvali. Molim. Evo, recite nam nešto osnovno o F1N kategoriji, gdje je nastala, kako se razvijala, dajte nam kontekstu to. F1N kategorija spada u dvoransko zrakoplovno modelarstvo. To su mali modeli koji lete u dvorani jer nisu dovoljno teški ni veliki da lete vani. Nastala je nastala je u svim klubovima. To je neki početni model koji djeca rade, znači osnovni model iz čega je nastala ta kategorija. Službeno se počelo natjecati u Americi, ali raširila se na sve ostale zemlje, kontinente. To su avioni koji se bacaju rukom u zrak i štopa se, znači vrijeme leta. Znači ko odleti više, to se boduje. Shvaćam. Spomenuli ste da se natjecanje proširilo na zemlje nakon Amerike. Koje su to zemlje iz kojih su djeca danas došla ovdje? Znači danas imamo iz naših okolnih zemalja djece iz Bosne, Srbije, Slovenije i Hrvatske naravno. Ima tu i Mađara i Poljaka i Slovaka, njima je malo daleko pa nisu došli. Inače znaju neki put dolaziti Litvanci, evo iz velikih drugih krajeva dolaze. Od kojeg godišta imate na natjecanju? Godišta je ovako, službeno su seniori i juniori do 18 godina. Ali kako je ova kategorija zamišljena da bude više juniorska kategorija, onda smo mi tu juniorsku kategoriju podijelili na malo više skupina. Juniori znači do 18 godina, onda imamo juniore do 14 godina, juniore do 10 godina. Mm-hmm. Znači podkategorije da budu više ravnopravni. A recite mi što se tiče djece iz naših zrakoplovnih klubova, dakle koji su išli na njihove radionice i koji su počeli tamo, imali i takvi? Da, naravno. Znači sva djeca koje ste vidjeli, a da su iz Hrvatske, potječu iz tih radionica. Od Osijeka, Kutine, Zaprešića, Karlovca. Znači tu su svi baš ta djeca. To je znači osnovno kad dijete nešto napravi, osnovno može ići na natjecanje. Mm-hmm. Dakle, od toga krenu i onda dođu. Tako je. Recite mi, po vašem mišljenju, koliko mislite da će djece koja su na ovom natjecanju ići dalje u neke seniorske kategorije, dakle tu neka natjecanja, europska, svjetska i tako? Sigurno da hoće. Tu imamo dvoje jako dobrih natjecatelja iz Hrvatske, iz našeg kluba, koji rangiraju zbilja jako visoko. Dvoje djece koje vodimo s nama na natjecanje, čak od Slovačke, naravno Bosna, Srbija, konstantno su s nama kao par. Mm-hmm. Dakle, već imate kandidate za koje mislite da će potencijalno, naravno. Za sad još svjetske i europska prvenstva nemamo, ali ako će biti, sigurno da će biti u opticaju. Izvrsno, to je uvijek lijepo za čuti. Recite mi, kako se financirate, iz kojih izvora? Financiranja je sa svih strana, svi pomalo. Tu su znači tehnička kultura, zrakoplovni savez, grad, županija. Svi nešto pomalo dajemo, sve nekako guramo, nešto malo članarina, ali za djecu ne uzimamo članarinu. Znači, maloljetna djeca ne plaćaju članarinu. Sreća ta pa je ova kategorija jeftina i jednostavna. Ne zahtijeva puno novaca. Radi se
i o laganim materijalima, jednostavnima, i to je bit te kategorije što ona je dostupna svima. I tako se i pokazalo. Ova masovnost je dokaz da je to jednostavno, jeftino i svima dostupno. Izvrsno. Dakle, ne moraju roditelji tu pridonositi kod financiranja modela. Ne moraju. Ne moraju, osim u slučaju neke specijalnih materijala, naravno znamo svi za karbon, kevlar, smole, onda tu može pojedinac izraziti želju, kupiti, napraviti nešto malo drugačije, malo specifičnije, onda to može, ali u većini slučaja to pojedinci iz kluba ne odrežu komad i daju da se napravi tak nešto, to nije nikad bio problem. Dakle, za osnovne potrebe ne treba, Ma, ako da. neko želi nešto više, to je proizvoljno. Da. A recite mi, što se tiče Hrvatskog raketnog saveza i hrvatske identiteške kulture, imate li tu neki možda prijedlog za nas kako bi vam mogli pomoći u daljem razvijanju ove kategorije, možda i razvijanju da bude tu više djece, mentora i tako dalje? Neki savjet? Pa prvenstveno treba popularizirati kategoriju, popularizirati taj sport, tu tehničku granu kulture. Sad, teško je reći šta je to. Dovoljno je samo promovirati, recimo s majicama. Meni to jako zanimljivo da svi imaju lijepe majice gdje ima neki logo, da se to vidi, da su oni ponosni recimo na majice, na nešto što dobe djeca. I to kad dijete vidi tu majicu, želi ju dobiti, da ju nosi, onda je to promocija i mislim da je to dobar put. I onda svako pita di je majica ili nešto i odvede se tamo u neki klub to dijete drugo. Dakle, ta nekakva prirodna Ma, promocija koja ide iz toga. I sada da se još vratimo na vas. Koji su neki vaši danji planovi? Imate li u planu možda neke daljnja natjecanja iz F1 kategorije? Daljnji planovi su ići na daljnja natjecanja. Daljnji planovi su da radimo sa djecom i dalje kako što smo radili, možda malo na većem rangu, znači sa malo boljim materijalima, boljim modelima. Da ipak to malo sve više i više ide. I više treninga. Nažalost, ovo je tehnički sport, treba ga i napraviti, ali treba i trenirati. Znači, treba naučiti bacati, treba naučiti reglirati, znači to se ne može raditi, nažalost ne može se vani, mora se doći u dvoranu i malo trenirati. Da kako se šta poštelava, znači na tome radimo da imamo malo više treninga po dvoranama. Dakle, trening, bolji materijali, a što tiče organizacije ovakvih događanja, natjecanja? Želja nam je sljedeće godine bar 2 natjecanja imati ovakva. Pohvalno. Veselim se tome. I evo, time zapravo dolazimo i do kraja ove epizode. Hvala vam svima i sve dodatne informacije možete pronaći ispod ovog videa i o događanju i o Hrvatskoj identiteškoj kulture. Do idućeg slušanja i doviđenja. Doviđenja.